Sve u redu, sve u redu. Uprava Valberisa počela je krasti robu iz cijelog logističkog centra i zatim ih evidentirati kao uništene dronovima. Ovo se posebno odnosi na vrijedne predmete poput nakita i elektronike. Roba se evakuira iz skladišta tvrtke koja nisu napadnuta, ali prema dokumentima ona i dalje ostaje tamo i ako se napadi nastave, bit će otpisana kao uništena. Dakle, u Sibiru, daleko, skladište Wildberrysa ima recimo MacBookove, iPadove i nakit. Taj Janakim i njegova banda će ukrasti sve te stvari vrijedne milijune dolara na kraju za neke određene osobe. Oni će dobiti nevjerojatnu količinu novca od te robe, koji će ih prodati na kojim god tržištima. Oni jednostavno kradu zalihe ruskih malih poduzeća, jer znaju da će cijeli sustav skladišta Wildberrysa izgorjeti zbog Roberta Mađara Provdija. Vođa ukrajinskih dronskih snaga to je rekao. Njegovo obećanje je: spaliti ćemo svako posljednje skladište Wildberrysa.